Knjiga Strategijska obrambena operacija 1991.–1992. godine dijelo je umirovljenog generala Vinka Vrbanca i umirovljenog brigadira Stjepana Antolašića, hrvatskih branitelja, izravnih sudionika i svjedoka toga vremena. Upravo u činjenici da se radi o neposrednim sudionicima leži značaj ove knjige, napominje Antonija Huljev, stručna suradnica Hrvatskog društva logoraša srpskih koncentracijskih logora Osječko-baranjske županije. Kako Huljev navodi, Domovinski rat kao kulturno i povijesno nasljeđe hrvatskog naroda još uvijek ima nedovoljno istražene segmente ili segmente o kojima se nedovoljno zna. A Vrbanac i Antolašić donose jednu potpuno novu perspektivu Domovinskog rata gledano s pozicije strategijske obrambene operacije iz 1991. i 1992. godine. Ovom sintagmom autori obuhvaćaju sve akcije udruženih hrvatskih snaga koje su se odupirale agresoru u spomenutom razdoblju i prostoru. Kroz 11 poglavlja ispisanih na 479 stranica uz detaljan popis imena autori dokumentarno bilježe sve akcije u kojima su sudjelovali i koje je strategijska obrambena operacija obuhvaćala. U povijesti ratovanja, koliko sam ja izučavao, nije zabilježeno da je vojska u stvaranju kao što je bila naša. Dakle, mi smo se postrojavali u svibnju 1991. godine, 28. svibnja, a već u listopadu, studenom i prosincu ta ista vojska, znači koja se ustrojavala u hodu, je provodila strategijsku obrambenu operaciju. Ako ja nisam u pravu, ja bih volio da me demantira bilo koji strateg ili povjesničar. Dakle, tako nešto nije zabilježeno u povijesti ratovanja. Ova knjiga, znači, ona pokriva vrijeme do 3. mjeseca 92. i pokriva prostor prve operativne zone Osijek. Znači, svi oni koji misle da su možda trebali biti spomenuti u knjizi i da je u knjizi trebalo biti ovo i ono, to će vjerojatno biti u nekim drugim knjigama. Ova je ovdje i naša ideja i intencija bila da pokažemo koliko su ti ljudi, te slavonske brigade i bojne, ti topnici koji su se ovdje tukli, uložili truda, volje i srca da zaustave agresora. Upravo iz toga razloga autori su knjigu posvetili Slavoniji i njezinim hrvatskim ratnicima, Slavoncima i Slavonkama, koji su s njiva i tvorničkih hala uzeli oružje u svoje ruke i branili svoj dom, kao i hrabrim Zagrepčanima, Bjelovarcima, Međimurcima, Varaždincima i svima onima koji su istoku Hrvatske pomogli u najtežim trenucima.